blizu 900. Toliko žena u Hrvatskoj svake godine premine od raka dojke. 90%. Toliko žena preboli rak dojke ako se otkrije u ranoj fazi. Suočeni s ovim brojkama, morali smo se zapitati zašto onda toliko žena otkrije rak prekasno. Odgovor je jednostavan. Odgađamo samo pregled i jako smo dobre u tome. A pravi razlog je samo jedan. A što ako napipam nešto? Kada ih je strah, žene trebaju podršku prijateljica. I zato smo ih pozvali na Pinky Promise. Pakt koji će sklopiti s prijateljicom kako bi jedna drugu podsjećale na važnost samopregleda. Problem smo ogolili do kraja. Drago moje djevojke, dame, žene, ako ste stariji od 20. godine, svaki mjesec vam je obavezan samopregled dojki. Vrlo jednostavno, pokazat ću vam kako, a radi se 5 do 7 dana nakon svake menstruacije. Kampanja je krenula edukativnim videom Udruge Nismo Same i neponovljivom Idom Prester koja pokazuje ženama kako obaviti samopregled dojki. Zatim smo se objeručke uhvatili problema i s vodećim hrvatskim organizacijama za prevenciju raka dojke pozvali sve na sklapanje Pinky Promisa. Jer premda žene stavljaju sebe na zadnje mjesto, prijateljice su im uvijek na prvom. Za njih više brinu, uz njih se manje zabrinjavaju. I tako je krenuo Pinky Promise, obećanje dviju prijateljica o zajedničkoj podršci u borbi protiv raka dojke. Navika nastaje ponavljanjem, pa se uz Pinky Promise prijateljice zajedno prijavljuju na mjesečne email podsjetnike za samopregled. Osim ovim reminderom, kroz 12 mjeseci njihovo prijateljstvo i borbu protiv raka podržavamo i objavama na društvenim mrežama te emotivnim osobnim pričama žena koje su ga već pobjedile. Pinky Promise brzo je prerastao naše platforme i postao top tema na svim portalima, društvenim mrežama, TV kanalima i među influencerima. Samo pregled dojki može spasiti ženu. U ovoj kampanji Pinky Promise sudjeluju i liječnice sa zagrebačkog KBC-a Sestre Milosrdnice koje kažu da broj oboljelih u svijetu raste iz godine u godinu, što se ne može kontrolirati. Ali može se kontrolirati smrtnost redovitim pregledima i evo ovakvim samopregledima. Generirajući oko 1 milijun kuna bruto besplatnog medijskog prostora. Ciljevi koje smo planirali ostvariti u godinu dana ispunjeni su u 3 mjeseca. Ipak od svih tih rezultata najdraži nam je ovaj. Zahvaljujući kampanji Pinky Promise, čak 5 žena otkrilo je rak dojke u ranoj fazi i dobilo priliku za potpuno izlječenje. Pinky Promise. Obećanje koje spašava život.